Evo vi novi koji ste u sferi ekipice sad nakon zagrebačkog seminara ste sigurno primijetili kako se ekipica ili zajednica vjernika u Isusa Krista na svjetlu čiste istine koji se od milja nazivaju ekipica smješkaju na jedan neobičan način drugačije nego drugi vjernici. To ste morali primijetiti. Najprije dok ste gledali ove s kojima se prvi put susrećete na seminaru, a sad nakon seminara ako se gledate u gledalo. Postoje dvije opcije. Ovo sad govorim čisto da znaju ovi na YouTube, zato što kad sam došao u športski centar u Kutini, vidjeh ekipicu i te poznate osmijehe tamo oko stola. Hvala ti, Isuse. Sjetite me, kad završim ovo, samo recite oko stola, ako ja skrenem u temu, imam zanimljiva jedna situacija oko stola. Tog istog. I za neupućene koji to gledaju sa strane, to ne izgleda možda uvijek normalno, jer ljudi se inače ne smiju, možete pogledati isto tako sebe kakvi ste bili prije. Dok ste se gledali u ogledalo i kakvi ste sad, takvi su i ostali ljudi, dok doista ne upoznaju Isusa Krista i doista ne počnu živjeti život ljubavi, to radi promjenu. No, ovako sa strane gledano, onako, ja baš gledam kako ljudi onak gledaju najprije što je, onda zašto se svi toliko grle, onda zašto se smiju. I dvije su opcije za neupućene sa strane. Dakle, ili oni nisu pri sebi. Što je jedna moguća opcija. Ili znaju nešto što vi drugi ne znaju. Pa je i to isto moguća opcija. Nakon evo već 12 godina u čistoj istini. I budući da sam i ja jedan od tih koji se tako smješkaju, sklon sam ipak vjerovati da je ova druga opcija. I eto, mi putem ovog i ostalih seminara nastojimo pomoći ostalim ljudima da se i oni tako smješkaju. Hvala ti, Isus. No, sjećate se ovog stola. Znači, ulazim ja u športsku dvoranu, tu u Kutini. A ja volim doći u Kutinu, vežu me uspomene za Kutinu, a i čist je zrak, svježi je zrak u Kutini, tako da volim doći na disat se svježeg zraka. I scena koju ja pamtim iz tog športskog centra, kad sam se prvi put susreo sa mojim dragim, sad već skoro obitelj, Romima, koji su tad čuli za mene preko nekoga, pa su zvali moju mamu, pa je ona dala broj, pa su oni zvali mene, pa smo se mi čuli, pa smo se našli u Kutini na pola puta. I ja se sjećam te scene kad sam ja prvi put došao, tad se niko nije smijao oko ta dva stola kad su oni sjedili, oni su bili smrknuti. Sad su se svi smješkali, ovi su već zahvaćeni što su sad čekali. I dobro, ja sam znao da mi imamo sastanak i da su to one. Ja jesam pretpostavljao da su Romi i jesu bili Romi, tako je zvučalo u zraku. I sad ja dođem k njima i upoznamo se, dvije su bile obitelj kao dva stola. To jest jedna obitelj, ali ono, to raz tata, mama, kćer, sestra i tako, djeca. I ja... A mi smo trebali imati druženje nakon seminara dole u drugoj jednoj dvorani u športskom centru gdje smo imali seminar i evo, ovi su već kao skupljala se ekipica i ja sam malo prije se s njima dogovorio i evo idemo sad mi na sastanak i upoznamo se i ja uzmem se fino Bibliju, sjednem i kažem vam i kako ja vama mogu pomoći u ime Isusa Krista. Kad sam ja rekao ime Isusa Krista, ova je samo pala na pod i krenula su očitovanja zlih duhova. Hvala ti, Isuse. Ja sam se tu prestravio i pobjegao sam u WC. Šalim se. Ja sam tu za sukar u kave. Kleknuo. Točnije, jednom nogom kleknuo, drugom ovako ostao. Stavio jednu ruku na njezine grudi da je držim, jer ona skakutala
ležeći na podu, ono u nesvijesti, skakutala. I ja sad zapovjedam zlom duhu da vam sad ne govorim što sam zapovjedao u vlasti. I u to stiže ovdje prisutni naš dragi Marijan i znači to se događa iza, vrata su sad iza, ja na podovi, svi naravno gledaju što se događa, ovaj pod utjecajem, ja dole nju to smirujem situaciju koja se naravno smirila. I evo njega, i vidiš ga, dolazi junački, kaže, je li se to Isus proslavlja? I tako, eto to, da ne ulazimo sad dalje, što je bilo, bilo isto zanimljivo, svega je bilo, ali eto, to je uglavnom, to me podsjetilo, te dvije scene. Ova je bolja, ovo kad se ovako smješkaju. Hvala ti, Isus. Dobro, znači seminar koji danas počinje u Kutini pod naslovom Isus jest Krist, traje 14 dana u komadu, pardon, traje 14 dana, sa pauzom 11. Imamo slučaj svadbe u Zagrebu, pa onda eto svi se selimo tamo da bi prisustvovali tom uzvišenom trenutku i razveselili se zajedno s mladencima. Tako da imamo pauzu 11. to je subota, a ovo sve drugo imamo u komadu. Knjižica broj 16 koju ćemo ovdje obrađivati se u međuvremenu revidira, to jest radimo treće nadopunjeno izdanje. Ovo je radna verzija. Knjižica hoće biti gotova do kraja seminara i svi oni koji hoće ili koji budu osvjetljeni i dotaknuti sa ovim učiteljskim materijalom, nju mogu dobiti besplatno. Znači, ja ću raditi iz ove radne verzije. I hvala ti, Isuse. Ja sam uvjeren da ćemo se mi svi skupa dobro zabaviti. Stoga budite ustrajni, uključite se, ozračite se sa svjetlom ljubavi, čiste istine. Ovo će vas sigurno blagosloviti. Hvala ti, Isuse, i volimo te, Isuse. Odmah ćemo se pomoliti. Oče Isuse, volimo te i hvala te na svemu. Hvala te. Ima takvog oca, punog ljubavi, razumijevanja, koji se žrtvuje za svoju djecu, hvala ti, Isuse, koji se tako brižno skrbi za njih, koji je uvijek tu zbog nas, to je zaista predivno i hvala ti na tome. Hvala ti što si baš ti naš otac i baš što si takav. Hvala ti na svjetlo čiste istine, putem kojeg ti nama objavljuješ svoju ljubav, to jest kakav si ti doista, točno kako si obećao Ivanu 16.25, kroz Isusova usta dolazi dan kad vam više neću ocu govoriti u poredbama ili slikovitim jezikom, nego otvoreno. Hvala ti na tome što si ispunio to obećanje. Ti jesi vjeran Bog, Hebrejima 10.23, 1. Korinčanima 1.9, i što si nam progovorio tako važnoj temi o sebi otvoreno. I volimo te zbog toga i evo, volit ćemo te još više, samo nas gledaj. Ja te molim da svaka riječ bude izgovorena, ne samo večeras, nego tijekom cijelog seminara, u duhu tvoje ljubavi, jer ljubav otvara srca. Ljubav prosvjetljuje. Hvala te. Ljubav njeguje posađenu riječ dok ona ne donese željeni rod, a to je preporod. I hvala ti, Oče. Oče Isuse, tako će i biti. Ja se molim da svaka riječ bude izgovorena u svoj jasnoći, na svjetlu božanske mudrosti, tako da svi prisutni i oni koji budu slušali preko YouTube-a, da razumiju međuodnos između tebe, Oče, i hvala ti, Sina Božjega, koji je sišao na zemlju u Sinu čovječemu, i cijeli proces njegovog zemaljskog života i onog što se dogodilo nakon žrtve na križu, o čemu mi govorimo ovdje na seminaru. Jer to doista jest najvažniji među odnos i po najvažniji proces. Nažalost, mnogi ga ne razumiju i zato štetuju što mi hoćemo otkriti ovdje na seminaru. I zato te ja molim da ti pojačaš svjetlo, da bude upli svjetla u srca ljudi, da se ona obasmu sa svjetlošću i da razumiju ovako važne, izuzetno važne stvari kao što je međuodnos između oca i sina. I hvala ti na tome. I neka svaka riječ bude izgovorena u sili duha i to sve moguće, Gospoda, jer ta riječ
je poput dvosjeklog mača po Hebrejima 4.12. Ona prodire, ona je nezaustavljiva. Meni se to sviđa kod te riječi, kad je Duh Gospodnji na riječi koji izgovara onaj koji govori u tvoje ime po 1. Petrovoj 4.11. Jer nema odbrane od te riječi, ona prodire. Kolika god je zaštita, ona prodire i to dotle da dijeli dušu od duha i kičmu od možene i razotkriva misle i nakane srca svakog čovjeka. I hvala ti Oče, tako će i biti. Točno tako će biti, ali ne samo tako, nego po Jeremiji 23.29 ta riječ je poput ognja koji proždare sve nečisto i poput silnog malja koji drobi svaku neistinu u komadiće. I hvala ti Oče, neka tva riječ ima takvu silu, tako da sruši sve pred sobom što se protivi istinskom spoznanju i svaku ljudsku oholost i svako mudrovanje, tako da se svaka misao doista pokori tebi u Kristu Isusu. Jer samo tako, ako imamo misao Kristova, ako nam je Krist glava, mi možemo biti blagoslovljeni. O, hvala ti Isuse, točno tako će biti. To su bili drugi Korinčani 10:4-5 i prvim Korinčanima 2:16. Volimo te Oče Isuse, voljet ćemo te još više. Amen. Hvala ti Isuse. Dobro. Za razliku od upravo završenih seminara za To čista istina, gdje smo imali uvodnu riječ iz objave koja nas je pripremala na učiteljski materijal iz istih objava, mi ćemo ovdje imati uvodne riječi iz pisma. To će vas sigurno razveseliti. Pa evo, tako došlo meni u srce da mi krenemo od nečega za što ste svi, vjerujem, čuli, a jedva da itko razumije i stoga jedva da itko prakticira, sa užasnim posljedicama, da ljudi nisu blagoslovljeni nego samo prokleti, što ćemo objasniti. Dakle, čitamo Mateja 22. poglavlje, čitamo Marka 12. poglavlje, Marka 12. poglavlje, stihovi 28. Hvala ti Isuse, pa ćemo onda do 34. stiha. To on ponavlja tamo u Mateju 22. poglavlje, stihovi 36 do 40, jer odgovara na pitanje pismoznanca o tome koja je zapovjed najvažnija u zakonu. Misli se na Mojsijev zakon, to jest na božansku objavu danu Mojsiju i narodu Izraela, kakvu nalazimo u Starom zavjetu. Evo ovdje piše zanimljiv podatak. Ovo je Šarićeva Biblija koju ja koristim. Kaže on ovako: rabini nabrajaju ništa manje nego 613 zapovjedi u obliku zabrana i odredbi. Puk, ili ti ga narod, rabini ne bi mogli biti rabini da to sve ne znaju na pamet. O, hvala ti se, nismo ni mi blagoslov. Jel vi znate da smo mi pod novim savezom ili novim zavjetom? I da je taj novi savez ili novi zavjet bolji nego stari savez ili stari zavjet? Inače ne bi bio hvala ti se novi, jer čemu će novi ako je lošiji od starog? Zamisli to. Ali Isus kaže, to su po duhu Hebrejima 8.6, da mi imamo bolji savez, boljeg svećenika i bolja obećanja. To znači hvala ti Isuse, blago nama. E pa sad, zamisli samo ovo. Oni su morali 613 zapovjedi, znate. A mi samo jednu. A volimo te Isuse. Pa zar to nije bolje? Ja mislim da je bolje. Pa lakše ti jednu zapamti nego 613, jel tako? A hvala ti Isuse. Dobro. Dakle, jedan od pismoznanaca, to znači od ovih koji su znali tih 613 zapovjedi, slušao je njihovu prepirku i opazio kako im je Isus zgodno odgovorio i on pristupi i zapita ga. Oni su uvijek pristupali, skoro uvijek, ne bi li ga uhvatili u riječi, ne bi li ga kušali, jer on je njih provocirao na aktivnost sa svojim nastupom i sa svojim riječima. Hvala ti Isuse. Tako da su onda oni bili u reakciji na njega i branili su se od onog što je on objavljivao, što je bacalo novo svjetlo na njihovo razumijevanje, kao i ovdje, ovo je novo svjetlo na razumijevanje istoga. Tako je on bacio novo svjetlo na razumijevanje onoga što je već bilo postojeće. Nije li tako? Sasvim izvjesno. Pazi, tako ćemo i mi danas, to nam je plan. Kaže on ovako: koja je prva od svih zapovjedi? A Isus odgovori, prva glasi: čuj Izraele,
riječ je gospodar, ovo se krivo prevodi u hrvatskim biblijama, gospodin, riječ je na engleskom the Lord, na grčkom je kyrios, znači gospodar, kako se prevodi u Otkrovenju 17:14 i 19:16, gospodar gospodara, i važno je razumjeti da se radi o gospodaru i da smo mi u tom slučaju sluge s obzirom na vršenje njegove volje, jer to je slika, on kaže ti vršiš. I ako to ne razumiješ i s time se ne uskladiš, ne možeš biti kršćanin. Jer ti pod križem sebe postavljaš pod njegovu vladavinu i donio si odluku i dao zavjet da ćeš vršiti njegovu volju, i u tom međuodnosu on je gospodara, ti sluga. Koji to nisu pod križem odlučili i donijeli, oni nisu kršćani. Stoga većina nisu. No, pazi. Znači, ču Izraele, Gospod naš Bog jest jedan. On je jedan. To on inače ponavlja, to je ponovljeni zakon 6:4. Znači jedan, ne jedini, nego jedan. Iako se može prevesti jedini, ali je važno da znamo da je jedan. Nitko ne dvojbi da je Bog jedan, nigdje. Mislim, bar ovi koji su na bilo kakvom stupnju svjetlosti. Nitko ne dvojbi da je Bog jedan, stoga tu nije problem, toliki. Iako su kršćani zbog duhovnog opadanja i tu upali u obmanu o trojstvu osoba, ali o tome po putu. No, ovo je bitno. Znači, čuj, prva zapovjed. Čuj, Izraele, Gospod naš Bog jest jedan. Kasnije on to kroz Pavla ponavlja, kažem kroz, jer oni koji su kasnije zapisivali pod djelovanjem božanskog duha svetoga, to je Isus koji govori kroz njih, kako je najavio Ivanu 16:12-13. Kad dođe on Duh Sveti, on će vas uvesti u svoju istinu, on neće govoriti sam od sebe, nego što čuje od mene, Isus vama će govoriti, pa što su oni zapisali je što su čuli od Isusa, i to je Isusova riječ, i on je rekao u Galaćanima 3:20, Bog je jedan. Znači, nema dvojbe da je Bog jedan, iako eto, kršćani imaju tu prilično problema s time, što ćemo naravno morat ponovo naglasiti na ovom seminaru, a shvatit ćete i zašto. Znači, prva zapovjed, ču Izraele, Gospod Bog ili gospodar Bog jest jedan. E sad, ovo je jako važno, ljube baš tog gospodara svoga Boga, pazi, svim srcem, svom dušom, svom pameti i svom svojom snagom. Misli se na tjelesnu snagu. To znači tjelesna. Kad kaže tijelom ili snagom, to znači svim svojim tjelesnim silama. Ti njemu moraš služiti u ljubavi. Pazi. E sad kaže druga glasi, to nas trenutno toliko ne zanima. Ljubi svoga bližnjega kao samog sebe, i važnijih zapovjedi od tih nema. Tad mu reče pismoznanac, dobro učitelju, posve si pravo rekao, samo je jedan Bog i osim njega nema drugoga. Ovo je jako važno. Znači, ovo je iznimno važno i mi se hoćemo zadržati ovdje. Samo je jedan Bog i osim njega nema drugoga. Njega ljubit svim srcem, svom dušom, svom pameti kao samog sebe, to je vrijednije od svih paljenica i žrtava. Hoće reći od svega izvanjskoga, recimo danas u vladajućoj crkvi. Znači, to je najvažnije. U spomenutom Mateju 22:36-40 imate istu seriju misli, ali završava o toj zapovjede ili o tome visi sav zakon i proroci. Zakon i proroci doslovno je Mojsijev zakon, 5 knjiga Mojsijevih i svi proroci. To je ono što su spomenuti rabini morali znati na pamet, uključujući psalme, to je uključeno, ali za nas to je cijelo sveto pismo, duhovno gledano. Mojsije i proroci je poruka cijelog svetog pisma. Doslovno gledano je samo ono što je objavljeno Židovima. Pazi, stoga, o tome visi sve što je rečeno u svetom pismu. Znači, to je najvažnije i zato to i jest prva zapovijed. Mi ćemo na ovom seminaru naglasiti da to jest prva zapovjed, da je prva zato što je najvažnija i da sve ovisi o njoj. Stoga se ne bi trebalo olako odnositi prema tome, jer ako mi to ne razumijemo ispravno, naše djelovanje isto tako neće biti ispravno i mi ćemo štetovati. Jer on je stavio kao uvjet da li ćemo mi biti blagoslovljeni ili ne,
o tome da li mi vršimo njegove zapovjede. Znači, on je stavio kao uvjet da mi vršimo njegove zapovjede, a ova je prva i najvažnija i svaka proizlazi iz nje i veže se na nju i život prima od nje. On je kao uvjet hoćemo li biti blagoslovljene stavio vršenje zapovjede. A ako mi ne vršimo tu zapovjed, on je ukazao da onda slijede nametnuta, samo nametnuta prokletstva. I ja hoću da vi to razumijete i da ste vi i svi oko vas prokleti. A prokletstvo, da ne ulazimo u srednji vijek, jest negativna posljedica kršenja božanskog reda ljubavi. Stoga, vi ako ste prokleti, a naučit ćete koja su prokletstva, vi ste prokleti jer ste van božanskog reda ljubavi. I ja ću ovdje pokazati da skoro svi jesu, jer jedva da itko vrši prvu zapovijed. Jeste li ovo razumjeli? Znači, ja hoću da vi razumijete da o tome da li mi vršimo zapovjede, ali mi ćemo se fokusirati na ovom seminaru na dvije. Samo na dvije. Dovoljno će biti. Na ovu i nemoj uzimati ime Gospodnje uzalud. O tome da li mi vršimo na ispravan način tu zapovjed, najprije prvu, ovisi da li ćemo mi biti blagoslovljeni, što su pozitivne posljedice vršenja božanskih zapovjedi ili života unutar božanskog reda ljubave kojega ukazuju zapovjede. Hvala ti Isuse, nije li to razlog da se mi pozabavimo s time na ispravan način? O, volimo te Isuse. Je li vama zvuči kao dobra tema? A? Kaže njemu pismoznanac, dobro, 32. stih Marka 12. poglavlje. Tad mu reče pismoznanac, dobro učitelju, posve si pravo rekao. Sad ponavlja, samo je jedan Bog. I osim njega nema drugoga. I ovo svi govore, a svi su van prve zapovjede. Znači, stupanj nesvijesti u kojem se ljudi nalaze je zastrašujući i zato dolazi kraj. A taj stupanj nesvijesti, što je stupanj mraka, zavisan je o stupnju ljubavi u ljudi, jer je prosvjetljenje direktno vezano na stupanj ljubavi kojega čovjek ima i živi. I stoga to pokazuje koliko li je jadno stanje ljubavi danas u svijetu među ljudima, točno kako piše u Mateju 24.12 i zato dolazi kraj. Ja ću vam to pokazati na lako razumljiv način. Hvala ti Isuse. Tako da vi možete napraviti ispravke i druge podučiti. Hvala ti Isuse. Prije nego dođe kraj i bude kasno. Dakle, samo je jedan Bog i osim njega nema drugoga. Pazi, njega. O, koji divan stih. Njega ljubiti svim srcem, svom dušom, svom pameti kao samog sebe, to je vrijednije od svih paljenica i žrtava, od svega izvanjskoga, hoće reći. To ničemu ne vrijedi. Samo jedno vrijedi. O tome je seminar. O tome je seminar. O, hvala ti. Ja ću vam sad točno objasniti o čemu je seminar. Evo, stižemo tamo. Pripremamo se da vi razumijete o čemu je seminar. Pazi, kad vidje Isus kako pametno odgovori, to znači ako ovako ne misliš, nisi pametan. Suprotno od pametan je lud. O, hvala ti Isuse. Glup, bedast, riječ je fool. Hvala ti Isuse, to je biblijska riječ koju on ponavlja, recimo Matej 7:24-27, o čovjeku koji dođe, čuje njegove riječi, ne vrši ih, nalike ludom čovjeku, hvala ti koji gradi kuću na pjesku. Suprotno od ovog je lud ili budalas čovjek koji ovako ne misli, a vidjet ćete da većina ne misle. Zato ovaj seminar, to je sveta namjera ovog seminara, kao i svakog drugog. Spasiti one koji su na putu propasti, jer su van božanskog reda ljubavi, zato čista istina. Pazi, kad vidje Isus kako pametno odgovori, reče mu, nisi daleko od Božje kraljestva. I otac se ne usudi više nitko zapitati ga što.
E sad, ja ću samo naglasiti već rečeno, a to je da o tome da li mi vršimo zapovjedi, a po najviše prvu zapovjed, jer je ona najvažnija, ovisi da li ćemo mi tijekom našeg zemaljskog hodočašća biti blagoslovljeni ili prokleti. Zašto smo si mi sami krivi? Hvala ti Isuse. I ja hoću da to svi razumiju. No, s obzirom da većina ljudi jesu na jako niskom stupnju zrelosti i time razmišljaju samo na razini osobnog interesa, ja hoću da vi razumijete da on direktno veže bolest i zdravlje sa vršenjem ili kršenjem te zapovjede, baš kao i oskudicu svake vrste ili obilje. Znači, ja hoću da svi razumiju da su bolest i oskudica posljedice kršenja božanskih zapovjedi, što praktično znači, hvala ti Isuse, iskorak izvan božanskog reda ljubavi. O tome govori ponovljeni zakon 28, pa ćemo nešto pročitati iz njega. O, volimo te Isuse. A isto tako govori Levitski zakon 26. No, mi nećemo predugo ostat, ali ja hoću upirat u tom pravcu. Neki dan sam dobio putem maila upit od jednog čovjeka koji mi je rekao, zašto ti nikad ne objašnjavaš zapovjede? O, hvala ti Isuse. Ja njih objašnjavam tako da ih sublimiram u jednu koju je Isus dao i rekao je, novu vam zapovijed dajem i sve u njoj. Ali vjerujte mi na riječ, ja znam objasniti njih 10. Hvala ti Isuse. A ovdje ćete vidjeti kako to znači, što to znači na osnovu 2 zapovijede. No, ja hoću da vi ovo razumijete i dostupno razumu. Dakle, ponovljeni zakon 28. poglavlje. Ako budeš, to se vezuje na sve do sad rečeno što je objavio kroz Mojsija i također na 10 zapovjedi, zato što su one objavljene. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse, kao što je već bilo rečeno. U 5. poglavlju su ponovljene, jer je u međuvremenu Izrael prešao idolopoklonstvo i bile su razbijene, a on ih je najprije dao izlasku 20. poglavlje, a to je bilo odmah nakon što su izašli iz Egipta. Ali ja hoću najprije dokazati, volimo te Isuse, poveznicu između prokletstva i kršenja zapovjede, i hoću da razumijete što znači kršiti zapovjed. To je iskorak van ljubavi u neljubav. I ja hoću da vi razumijete da su ljudi sami krivi, jer je ljubav slobodna i on nikoga ne može i ne smije, ako neće prekršiti vlastiti zakon, prisiliti bilo na ljubav, bilo na neljubav. Stoga, ako mi trpimo negativne posljedice, to je zbog toga što mi osobno kršimo božanski red ljubavi. I ako uživamo pozitivne posljedice, to je zato što živimo unutar božanskog reda ljubavi. Razumijete li ovo? Dobro? Pa onda kaže, ako, uvijek je uvjet, i blagoslove i prokletstva imaju ako, uvijek. Zato što mi imamo slobodu, imamo izbor. I o našem djelovanju ovisi, hvala ti Isuse, odakle stiže upliv do nas. Bilo iz kraljestva svjetla, bilo iz kraljestva tame. Volimo te Isuse. Dakle, ako budeš vjerno slušao gospodara Boga svoga, pazi, i ako budeš izvršavao njegove zapovjede, mi se fokusiramo na jedno, jer u njoj su sve uključene, sve imaju život iz nje i sve ovise o njoj. To je jednostavan zakon, nije teško shvatiti, da ono što je prvo, hvala ti Isuse, veže na sebe sve što slijedi, i da nema ovog, ne bi bilo ni ovog. Ili kakva je kvaliteta ovog, takva je kvaliteta ovog. Razumijete li to? Lako razumljivo. Stoga, ako budeš vjerno slušao gospodara Boga svoga i ako budeš izvršavao njegove zapovjede, što ti ih danas dajem, zapovjed,
uzvisit će te gospodar Bog tvoj nad sve narode, znači uvjetovano, na zemlji, i svi sljedeći, ponovljeni zakon 28.1.2, i svi sljedeći blagoslove doći će na te i stići će te. To mi se sviđa. To znači možeš oboriti svjetski rekord u trci na 100 metara, ali blagoslovi će biti brži ako živiš u ljubavi. To znači stići će te koliko god budeš brzo trčao i u kojem god pravcu budeš bježao. Jel' ovi razumijete? Hvala ti Isuse. Svi sljedeći blagoslovi doći će na te i stići će te, pazi, ako budeš slušao gospodara Boga svoga. Što to znači? Pa budeš vršio zapovjed. Na hebrejskom jeziku ne piše slušao, nego piše slušao da čuješ. Tako piše, dva glagola. Ako budeš čuo, ali da vršiš. Jer većina čuju, ali na tome ostanu i nema ništa od toga. Na hebrejskom je slušao da čuješ, a u riječi Božjoj slušanje odgovara vršenju volje. I to se vidi čak i u žargonu našeg naroda. Recimo na mom otoku, moja baka bi me znala pitat, hoćeš li me poslušat, a pri tome znači čut što ću ti reći i onda po tome ići i kupit mi nešto. Znači, hoćeš li me poslušat je vezano sa slušanjem uz volju. Je li razumijete? To je značenje uha i slušanja u riječi Božjoj. A volimo te Isuse. Zato su ljude tvrdog uha, ako i ne paše što čuju i ne žele se promijeniti. Vezano, ja hoću da znate. Uho i volja. Stoga sva iscijeljenja uha u riječi Božoj, duhovno gledano, hvala ti se, ukazuju na iscijeljenje krive, ljudske, zle volje. No to nije naša tema. Dakle, i onda, hvala ti Isuse, ide slijed ili niz blagoslova koji se vežu na vršenje zapovjedi. E, pazi sad dalje. Idemo na 13. stih. A volimo te Isusa. Volimo te Isusa. Ali ako ne slušaš, i dalje ponovljeni zakon. Idemo na 15. stih. Ali ako ne slušaš gospodara Boga svojega i savjest, znači ako ne čuješ da bi vršio moje zapovjede, i savjesno ne držiš sve njegove zapovjedi i naredbe što ti danas dajem, e onda će doći na te sva sljedeća prokletstva i stići će te. To znači koliko god brzo budeš trčao, oni će te stići. Ne možeš pobjeći ako si van božanskog reda ljubavi. A mi ćemo se baviti ovdje sa prvom zapovjeđu na početku i vi ćete vidjeti da li vi znate ljude koji vrše tu zapovjed. I nećete se onda čuditi zašto je situacija tako teška. A volimo te Isusa. E sad, on među prokletstvima koja slijede kao negativna posljedica kršenja božanskog reda ljubavi nabraja sve bolesti. Ja hoću da vi razumijete, više put smo to govorili na seminarima o iseljenju, da je svaka bolest prokletstvo zakona i da je posljedica kršenja božanskog reda ljubavi i da je u sebi grijeh. Bolest je vanjsko od grijeha. Razumijete to? I on sad nabraja mnoge bolesti, a onda na kraju zaključuje: i svaka druga bolest koja nije zapisana, ja dodajem, među spomenutim bolestima u ovoj knjizi zakona, e ona će te stići. E, hvala ti Isuse. Ne neka, nego svaka druga bolest. Stoga su sve bolesti, velike, male, opasne i neopasne, posljedica, ja hoću da ovo svi razumiju, kršenja božanskog reda ljubave ili nepoštivanja zapovjede, a vi ćete ovdje razumjeti koliko mali broj ljudi doista razumije i time može vršiti prvu zapovjed. Isto tako, u 47. i 48. stihu on kaže da oni koji
ostanu unutar božanskog reda ljubavi, te služe Gospodu Bogu svojemu, to znači da vrše volju. Razumite, riječ Gospodin u hrvatskim Biblijama je obmanjujuća riječ, jer ne znači ništa. Dok riječ Gospodar u izvornom tekstu implicira ili ukazuje na međuodnos gospodara i sluge, i svima je jasno, ako pogledaju na taj odnos, da gospodar kaže, a sluga vrši. Stoga sluga služi gospodaru, i to je odnos. I ako ti budeš takav sluga da služiš Kristu, a ne vragu, e onda ćeš služiti u svem obilju, jer on je dobar gospodar. Ako si u oskudici, to je zato što služiš vragu, hvala ti Isuse, ili si jako loš, pa onda hvala ti Isuse, dobiješ od vraga. To je posebna kategorija, razumijete ovo? Ima i ta kategorija, nas se nas ovdje ne tiče. To su ovi koji su prodali dušu vragu, onda će oni dobiti ovdje, ali onda će tamo više štetovati. Dakle, i on je rekao, ako ne budeš htio služit Gospodu Bogu svome u svem obilju, e onda ćeš služit neprijateljima tvojim, koji će nadoć na te, a on će to dozvolit, pazi, u gladi, žeđi, golotinji i oskudici svake vrste. Stoga su glad, žeđ, golotinja i oskudica svake vrste prokletstvo zakona. A prokletstvo zakona je negativna posljedica kršenja božanskog reda ljubave. Od čega je prva stavka upravo spomenuta prva zapovjed. I zato ćemo se mi s njom pozabaviti. Jel ovo vi razumijete? Znači on širom Svetog pisma ukazuje na isti problem. I s obzirom da su ljudi u današnje vrijeme, a vi to znate, jako bolesni na svaki mogući način, u svakom pogledu, jasno vam je da su se sami krivi za to stanje, koliko god oni pokušavali to prebaciti na našeg dragog oca i naziva to prokletstvo njegovim blagoslovom ili križem kojeg im je nametno, ne, to je prokletstvo. Jel ovo razumijete? Stoga, nema ništa važnije nego naučit doista vršit prvu zapovijed. A to ne možemo ako je nismo razumjeli. I to je svrha ovog seminara. Recimo, često citirano iz Izlaska 15.26, čim je Izrael izašao iz Egipta, to je slika našeg unutarnjeg čovjeka koji je oslobođen od sotonskog jarma i kreće na put preporoda, on mu je odmah rekao, znači Izlazak 15.26, on reče, ako doista budeš rado slušao glas Gospoda Boga svoga, i ako budeš činio što je pravo u njegovim očima, i ako se pokoriš njegovim zapovjedima i ispuniš sve njegove uredbe, mi se bavimo samo sa prvom zapovjedi ovih dana, onda nijednu od onih bolesti što sam ih bio oborio na Egipat neću pustiti na te. Znači, nije kauzalno, nego dopustivo u izvornom tekstu, on dopušta zbog slobodne volje. Znači, zbog kršenja božanskog reda ljubave, ovdje prve zapovjede, on zbog slobodne volje mora dopustiti utjecaj zlih sila kojima se čovjek izlaže kad odbija njegovu milost i vodstvo kršeći zapovjede, i njihovo djelovanje u nama se osjeća kao bolest. I zato kaže, ako budeš vršio, e onda ti se to neće dogoditi, ja, Gospod, bit ću tvoj iscijelitelj. A volimo te, Isus. Jeste li ovo razumjeli? Znači, ja hoću da razumijete da u Svetom pismu on direktno veže blagoslove uz vršenje zapovjedi, a prokletstva uz kršenje. I da je jedno od prokletstva, bez izuzetaka, bit bolestan je bit proklet. Iako on koristi to prokletstvo da blagoslovi ljude koji su bolesni, ali mi o tome ne govorimo. Bit bolestan je bit proklet. I to je posljedica kršenja božanskog reda ljubave, ovdje prve zapovjedi. Isto važi i za oskudicu, i to svake vrste. I imamo isti tekst, recimo, evo kad smo već tu, mi bi mogli na široko i na daleko po
pismo to potvrditi, ali evo uzimamo izlazak hvala ti 23 poglavlje i stihovi 24-26. On govori, ako budeš služio, opet, to znači vršio njegovu volju, Gospodu Bogu svome, e onda će on blagosloviti tvoj kruh i tvoju vodu, onda idu blagoslove. I on će otkloniti bolest iz tvoje sredine. Opet bit će iscijeliti, on će te blagosloviti, do tad ne može. I neće biti među vama ni jedna koja pobacuje, ni jedna nerotkinja, i on će ispuni broj vaših dana. Stoga je skraćeni život isto prokletstvo. Jer ne može čovjek ostvariti savršenstvo u Kristu kojemu je određeno hvalati u njegovoj punini, ako živi puninu života, jer je predviđeno da će promašiti sudbinu krivim odabirima i zato mu je život skraćen. Razumijete? Isto tako u ponovljenom zakonu, isto jako važno, 7. poglavlje, samo dio, kaže on ovako, 11. stih, pa ćemo čitati do 15. Ja vas hoću motivirati da vi razumijete koliko li je važno vršiti prvu zapovijed. A onda ću vam pokazati da je ne vršite jer je ne razumijete. I to je sveta svrha ovog seminara. Ti je možeš htjeti vršiti, ali ako je ne razumiješ i ne znaš kako, ne možeš je vršiti. A vi je ne znate kako vršiti jer je ne razumijete. A hvala ti Isuse. Pazi što kaže ponovljeni zakon 7. poglavlje, pa onda čitat ćemo 11. do 15. stih. Pazi, zato drži zapovjede, zakone i naredbe koje ti danas zapovjedam da ih vršiš, ne da ih slušaš sam. Nema ništa od samog slušanja. Ako, opet, znači sad ide slobodna volja, pozitivno i negativno, razumijete? Uvijek je tako. Jer mi smo ovdje na ispitu, iskušava se naša volja, jer smo davno prije donijeli krivu odluku volje i ovo je popravni ispit. I da bi mi mogli taj popravni ispit proći, takve su okolnosti da smo mi pod utjecajem, ali ne prisilom. I stoga nam je dano, hvala ti Isuse, da možemo birat i ukazane su nam pozitivne i negativne posljedice odabira. A volimo te Isuse. I sam si si kriv. Uvijek. Ja sebe, koji ti sebe. Da se ne lažemo. Pazi. Ako ove propise poslušaš i savjesno uzdržiš i gospodar Bog tvoj, znači pazi, uvjetovano je vršenje zapovjede, hoće li se on držati saveza i milosti? O tome ovisi. Mi jesmo u novom savezu i jesmo u milosti. Ako se mi ne držimo za... Nema ništa. Nema. Ne možemo podupirati što su blagoslovi tvoj život van ljubavi, služenje Sotone i nastojanje spram pakla. Jer to bi bilo podupiranje krivog nastojanja. Da te on blagoslija na krivom putu, a krivi put je ako ne živiš u pravoj ljubavi. Pazi. Ako ove propise poslušaš i savjesno uzdržiš, i Gospod Bog tvoj držat će se saveza i miloste, kao što se zakleo tvojim ocima. Pazi. On će te ljubiti. Misli, on te stalno ljubi, ali ti nisi svjestan ljubavi dok ti njega ne ljubiš. 1. Ivanova 4.16. A nije li to blagoslov? Da si svjestan ljubavi ili nije li prokleso da nisi... Je li vi znate koliko ljudi nije svjesno njegove ljubavi? 99,9. Mogu oni čitati pismo, ali oni nisu svjesni. Jer kad si ti svjestan njegove ljubavi, nema straha, nema brige, nema problema. O, volimo te Isus. Koliko je ljudi doista svjesno njegove očinske ljubavi? 99,9% nije provjereno. Vidi se po njihovom načinu života i njihovom razmišljanju i onome kako osjećaju. I to je zato što ne vrše prvu zapovijed. A ne vrše jer je ne razumiju ni oni, ni oni koji ih naučavaju. O, hvala ti. Sve to je sveta namjera ovog seminara, ko što ćete vidjeti po putu. Znači, ako ove propise poslušaš i savjesno uzdržiš i gospodar, Bog tvoj, držat će se saveza i milosti kao što se zaklo tvojim ocima. On će te ljubit, blagoslovit će te i umnožit će te. To znači sve će rast. Mislim, ovdje hoće reći prirodno, ali još više duhovno. Sve mora rast rastom Božim kad si u redu. I ako vi ne rastete i ako vas ne raste, to je zato što si u neredu. To znači u neljubavi i to znači u prokletstvu.
Ajmo, 3, 4, sad. Amen. On će te ljubit, blagoslovit će te i umnožit će te, blagoslovit će plod tvojega tijela, rod tvoje zemlje, tvoje žito, tvoje vino, tvoje ulje, plod tvojih goveda. Ja iz ovog vidim da će mu dobro ići poslovi. Ovo volim, ovo važi i duhovno i prirodno, ali čisto prirodno sad gledam, jer tu ljudi su na toj razini, na jako niskom stupnju, razumiju samo najniže obilje i zdravlje, ili oskudicu i bolest, razumijete? A ovo važi duhovno, nema riječi koja nema duhovno značenje, ali mi se obraćamo najnižem stupnju ljudi, kakav prevladava u posljednje dane, zato i jesu posljednji dane. Da prevladava visok stupanj, ne bi bili posljednji dane. Volimo te, Isuse. Dobro, dakle, On će te ljubit ako ti njega ljubiš. Ili koliko ga ljubiš, toliko se otvaraš da možeš osjetiti učinke njegove ljubavi. Razumijete? Pa ako izostaju učinci, ha, hvala ti Isus, pa nije on kriv. Kako bi ti htio? Ti si naravno super, ali on ti ne da. Imao neki misteriozan plan s tom. Ha, hvala ti Isus, on je svoj plan otkrio ovdje. Ja hoću da si blagoslovljen, amen. Nema nikakve misterije. Pa tako ili nije tako? Evo, je li tako Matejca? Amen. On će te ljubiti, blagoslovit će te i umnožit će te i blagoslovit će plod tvojega tijela, rod tvoje zemlje, tvoje žito, tvoje vino i tvoje ulje, plod tvojih goveda i prirast tvoje stoke u zemlji za koju se zakleo Gospod Bog tvojim ocima da će ti je dati. Pazi, evo opet, bit ćeš blagosloven pokraj svih naroda. To znači svi oko tebe će biti u minusu, ili kako kaže narod, dužni ko Grčka, a ti u plusu. To o tome govori. Bit ćeš blagosloven pokraj svih naroda. Neće biti u tebe ni neplodnih ljudi, ni neplodne stoke. Gospod će otkloniti. Evo ga opet. Ja sam nekako sklon povjerovan nakon svih ovih izjava da on nekako ne želi da smo mi bolesni. Jeste vi isto primijetili? Pazim. I Gospod će ukloniti od tebe i sve bolesti. Ako Gospod ukloni od mene sve bolesti, koliko onda ja imam bolesti? Pa nema bolesti. Ako ja onda imam bolesti, onda on nije otklonio od mene bolesti. A rekao je da hoće. Ali zašto? Pa zato što ja nisam vršio njegove zapovjede. Ja sam u neljubavi, on ne može izraziti ljubav. Jer ljubav ako naiđe na otpor, neće slomiti otpor. Ljubav je slobodna, to je zakon božanskog reda. On bi mene htio blagosloviti, ali ne van reda. Jer on je red. I ako mi hoćemo da on nas blagoslovi, a on može sam unutar božanskog reda, Bog je ljubav, mi moramo biti u ljubavi. I ako nismo blagoslovljeni, nije velika i teška matematika, to je zato što smo, hvala ti Isuse, što? U neljubavi, u grijehu, kršimo red, svi mi. Vi, ja, one, bilo tko. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Dobro? Gospod će ukloniti od tebe i sve bolesti i neće pustiti da dođe na tebe ni jedno od ljutih egipatskih zala. To su one bolesti, znate. Pošaste, nevolja. Koje znaš, nego će pustiti na sve tvoje neprijatelje. O, volimo te, Isuse. O, volimo te, Isuse. O, volimo te, Isuse. Je li vi znate kako se zove iskorak van božanskog reda ljubavi s obzirom na prvu zapovjed? Idolo poklonstvo. To je kardinalni grijeh. Je li vi znate da je Izrael napravio 4 kardinalna grijeha, prvim Korinčanima, 10:1-13, 4. Kad su izašli iz Egipta i zbog toga su zginuli. Nama za primjer, idolo poklonstvo. Klanjali su se drugim bogovima. To ćete ovdje naučiti zato što je narod idolo poklonički i zato su prokleti, a ne blagoslovljeni. Broj 2, požude. Broj 3, gunđali su ili mrmljali, hvala ti Isuse, protiv njegovog vođenja i onda su iskušavali Gospoda, ali nisu mu vjerovali na riječ. Nemoj, to je uputa, da se tebi ne dogodi. To što je zapisano tu, zapisano je za našu pouku, da mi ne bi isto hvala ti Isuse u posljednjim danima činili ista zla i zginuli. Zato, hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Dobro, idemo se sad vratiti. Mogli bi mi još čitati, ali ima danas, ovim ćemo ući svaki dan, da vi mene osvatite. Ne brinite, nećete bi zakinuti što nemamo uvod kroz objave. Bićemo stvarno blagoslovni kroz pismo. Pismo ima istinu, volim, samo ga treba shvatiti.
Jer istina nije u slovu pisma, nego u svaćanju. I ako dođe, hvala ti moj dobri Isuse, slovo pisma bez svaćanja dođe zli. Matej 13.19, poredba osijača i otme što ti je posađeno u srce i nema roda, nema blagoslova. Volimo te Isuse, razumijevanje bitno. Hvala i zato čista istina. Ono je objava, objava je ovdje i objava i objašnjenje. Dakle, Isus je rekao, hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Isus je rekao, hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ovako, sa pismoznanac u odnosu na Isusa, pazi, ovo je jako bitno. Samo je jedan Bog i osim njega nema drugoga. Njega. Naglasak na jedan i njega. Ja ću vam sad objasniti, idemo. Ljubit svim srcem i svom dušom i svom pameti, još je na drugom mjestu, i svom snagom. Hvala ti, to je vrijednije od svih paljenica žrtva. Znači naglasak, znači što je potrebno da bi mi vršili prvu zapovijed? Potrebno je spoznat tog jedinog Boga. Ili tko je On? I onda njega ljubit svom dušom i srcem i umom i svim silama tijela svog. Jer ovo nikad niste čuli, a ovo je objavljeno po Lorberu, jedna od stvari koje su me prosvijetile i zapamtio sam je odmah. Isus je rekao njima tijekom svog trojpogodišnjeg hoda, kad im je objašnjavao ove stvari odvojen od naroda, hvala ti, on je rekao, vi me najprije morate spoznat kao gospoda Boga. Mene, kaže Isus, da bi me mogli ljubit kao gospoda Boga. E, primite k znanju, oni ga ne spoznaju kao gospoda Boga i zato ga ne ljube kao gospoda Boga svom dušom i srcem i umom i svim silama tijela njihovog. I zato su prokleti. Jeste li ovo razumjeli? E, o tome je seminar. Vi morate najprije spoznat tko je taj jedan i jedini. Svi znaju da je jedan. Jer dok ga ne spoznaš, dok ne znaš tko je, ti mu se ne možeš u potpunosti predat u ljubavi i dotad te on ne može blagosloviti kroz svoju ljubav. Dotad si van reda ljubavi, jer si mu davno zanijekao spoznavanje i priznavanje i to je dovelo do pada. I on sad traži to spoznavanje i priznavanje kao put povratka. E, o tome je seminar. I ja hoću da vi razumijete da je stanje tako, jer oni to ne razumiju i zato ne mogu vršiti. A dok ne vrše, on ih ne može blagosloviti. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Znači, jedno najvažnijih spoznaka koje se ja dobio ikad jesu riječi. Ti meni ne moraš pitati je li to istina. Ja znam je li je. Što Isus rekao učenicima, dodatno, jer to je dodatno, on je rekao, ja ću vas Ivan 14.26 podsjetiti na ono što sam rekao i podučiti o svemu. I onda je on podsjetio na ono što je rekao učenicima, jer on se dobro sjeća i onda ih je podučio. Pazi, vi me, kaže Isus, morate spoznat, ja dodajem, i priznat kao gospoda, pazi, jedinog Boga. Jer oni ne znaju da je on jedini. Jer vjeruju pod obmanom Satone u tro osobnog Boga. I to je užasan, opasan upliv Satone u crkvu, zbog čega je crkva u rasulu. To je lažna doktrina o tri božanske osobe. Jer onaj koji u to vjeruje, on ne može, a vi znate jer ste i vi bili takvi ili ste još, on ne može ljubit njega jedinog svom dušom i srcem i umom i svim silama tijela svog. I zato je to opasan, silan, užasan upliv sotonskog koji uništava ljude. Koji vjeruju u trosobnog Boga, oni nisu u stanju vršiti prvu zapovijed. O tome je ovaj seminar. Znači, iz početka, prva, najvažnija, o kojoj sve ovisi o tome, jesi li ga spoznao i priznao, da bi mu
spozna i prizna da bi mu mogao da svu ljubav koju si mu zanijeka, zbog čega živiš na zemlji, samo da bi mu uzvratio ljubav koju si jednom odbio, i da on kroz tu tvoju slobodnu volju ljubavi, jer ne možete prisiliti, može tebi da svaki blagoslov kojeg si sam izgubio odbivši ljubav, a ti to njemu ne možeš dati dok ga nisi spoznao i priznao, i onda ga možeš uzljubiti. E o tome je seminar, da vi razumijete. O, hvala ti Isuse, da vi razumijete da je taj jedan jedini Gospod, o, jedan jedini Gospod Bog, Isus Krist. I to je duboko istinsko božansko značenje riječi Krist. Na hebrejskom Mešija, na grčkom Hristos, znači pomazan. To je onaj u kojem je sam Bog u svoj punini prisutan tjelesno, da njegova bića njega mogu spoznat, priznat, uspostaviti kontakt i ljubit ga svom dušom i srcem i umom i svim silama tijela njihovog. I zato što narod to ne razumije, nisu ga spoznali, nisu ga priznali i ne ljube ga, zato su prokleti. I zato dolazi kraj. A hvala ti Isus. Jel ovi razumijete? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. S tim na pamete mene duh vodio da pročitam jednu objavu. Mi ćemo se iz nje još, kako duh bude vodio, razgranat ili ne. Iz radne, ova je bila i u staroj knjižici, iz radne verzije knjižice broj 16, a to je Isus jest Krist. Isus jest. Jako je važno da vi razumijete da je njegovo ime Isus, a da mu prezime nije Krist. Jer možda neki misle da je njegovo ime Isus, a prezime Krist. Isus je on, a Krist je to. On se zove Isus, a Krist je ono što on jest. On, ono, o, volima te Isus, ali oni nisu spoznali ono. I to je svrha ovog seminara. Hvala ti Isus. Evo recimo u uvodnoj riječi, u nultom poglavlju, hoće li ostati ili neće, vidit ćemo kako duh bude vodi, ali to neće utjecati na ovo predavanje, jer hvala ti Isuse, ja znam točno što vam imam za reći i volimo te Isuse. Ali evo za sad nulto poglavlje, uvodna riječ, dvije točke, Isus jest Krist. Pazi, Djela 18.5, pa onda Djela 18.28, Pavle. Pazi, kad iz Makedonije prestigoše Sila i Timotej, Pavao se potpuno posveti riječi, svjedočeći Židovima da Isus jest Krist. O, hvala ti Isus. Iz čega ja razumijem da je bitno da mi razumijemo da Isus jest Krist, a sad što to znači, to ćemo naučiti po putu. Ali čim se Pavle potpuno posvjetio riječi, ne bi li Židovima dokazao iz pisma da Isus jest Krist, mora bi da je bilo bitno, nije li tako? Pazi dalje, spomenuta Djela 18.28. Kad je stigao namo uvelike, koristio vjernicima po milosti, jer je snažno pobijao Židove, javno pokazujući iz pisama da Isus jest Krist. Hvala ti Isus. Mora bi da je bitno. I na kraju uvodne riječi, vratit ćemo se mi tome, evo čisto samo da vidite gdje knjižica ide. Kaže on ovako, Ivan 20.31, kaže još i mnoga 30, kaže još i mnoga druga čudesa Isus napravio, koja nisu, to tu ne piše, ali evo da, koja Isus, koja nisu zapisana u ovoj knjizi. Nisu samo napravio ono što je zapisano u Bibliji. Zapisana je jedna situacija koja oslikava sve druge situacije. Znači, jednog gubavca je iscijelio, a ima ih još tisuće koji ih iscijelio. Ali kako je iscijelio ovog, iscijelio i ove, i za nas je bitno samo da razumijem kako je njega iscijelio. Razumijete, tako je pismo pisano. A ova su zapisana da vjerujete, što da vjerujemo? Isus jest Krist. Isus je on, a Krist je to ili ono. Ono što on jest. Ono
je Krist, što on, Isus, jest. Njemu nije prezime Krist. To je ono što on jest. A ova su zapisana da vjerujete Isus jest Krist, Sin Boži, i da vjerujući imate život u imenu njegovom. Mi ćemo se ovdje baviti nakon ovog sa imenom njegovim. I zato ćemo onda zahvatiti drugu zapovjed, volimo te Isuse, a to je nemoj uzimat izlazak 27, ime Gospodnje uzalud, isprazna. Iz nužnosti. Hvala ti Isuse. Dakle, objava 7816. To je dakle 7816 objava koju je Berta Dude, što je nepali duh, jedan od onih koji su ostali vjerni kad se dogodilo otpadništvo duhova u prapočecima, što je jedan nepali duh koji je uzeo tijelo posebice po tom zadatku, primio od duha Božjega u svoj pero da bi zapisao za sve nas. Čisto da znate, to nije pisala Berta Dude, nego je to Duh Sveti Boži, Duh Oca našega, Oca Isusa, kroz nju zapisao. Hvala ti Isuse da nas po Ivanu 16.13 uvede u svu istinu. Pa kaže, pravilno shvaćanje Boga. Dakle, o pravilnom shvaćanju Boga ovisi naš odnos prema Bogu. A o našem odnosu prema Bogu ovisi sve drugo. A volimo te Isus. Nije li to onda važna tema? A? Ovo je seminar o pravilnom shvaćanju Boga. Jer ako mi ne shvatimo tko je on, ili ako ga ne spoznamo, što ovisi o shvaćanju, mi ga ne možemo na pravi način ljubiti, a o tome ovisi hoćemo li ili ne biti blagoslovljeni. Stoga, ako niste blagoslovljeni, to je zato što nemate ispravan odnos prema njemu. A ako nemate ispravan odnos prema njemu, to ukazuje kako je vaše shvaćanje njega. I mi ćemo to promijeniti kod svih koji su voljni. Volimo te Isuse. Dakle, objava 7816. Pravilno shvaćanje Boga. Razumite da Isus govoreći kaže da je Bog Gospod jedan i to jedini. Znači, vi najprije morate vidjeti koji je to Gospod Bog, jer je jedan. Znači, on je jedan jedini. Jedan jedini. Kršćanstvo je u rasulo zato što kod njih nije jedan jedini. Jer u njihovom vjerovanju piše da je Otac Gospodi Bog, i da je Sin Gospodi Bog, i da je Sveti Duh Gospodi Bog, i ode voz. I premda su, ovako piše, i premda su tri Gospoda i Boga, tri, naša hvala ti Isuse, katolička vjera nama ne da da mi izgovorimo tri nego jedan. Stoga misle tri, govore jedan, i kad uđu u duhovni svijet opći ur nebes, jer tamo ne možeš jednom misli drugo govoriti, i onda su nadrapali. Provjereno. I govore jedan, a misle tri. Provjereno. Na svoju štetu. Stoga, ja hoću da vi razumijete jednostavne Isusove riječi i zašto ih je važno razumjeti ispravno. Bog, koji je ujedno i Gospod ili Gospodar, je jedan. Znači jedan. Ne mogu biti dva. Ponavlja to u Galačanima 3.20. Bog je jedan. Ponovljeni zakon 6.4. Bog je jedan. Dobro, jedan. E sad, mi moramo spoznat tko je taj Gospod Bog, i da bi mogli uspostaviti ispravan odnos s njime, koji je, jer sve drugo nije ispravan odnos, da ga mi ljubimo svom dušom i svim srcem i svim umom, a hvala ti Isuse, znači da stalno misliš na njega, i svim silama tijela našega mi moramo služiti njegovoj stvari.
Doćete, objasnit ću ja po putu što znači ljubit ga. To nije pisat mu ljubavne pjesmice. To znači služit mu, a služiš mu da pomažeš drugoj njegovoj djece. Stoga ga ljubi ili mu služi onaj koji ljubi bližnje. A to nije naša današnja tema. Doćemo mi do toga. Ostanite uključeni. Dakle, i bit će vam otkriveno. Znači, ovo je u skladu sa Ivanom 14.26. Ja ću vas podsjetiti na ono što sam rekao i podučiti o svemu. Gdje je rekao? Pa kroz Isusa. Hvala ti se, kroz apostole i kroz proroke i što je zapisano u Svetom pismu, zvanom Biblija, a prikladno bi se trebala zvati Riječ Božja. I onda on nas podsjeća na ono što je rekao i podučava o svemu. I uvodi u svu istinu, jer ljudi nisu istini i to otvoreno, jer više ne razumiju slike. Nije li on baš nekako veličanstvo? To je bio Ivan 14.26 i 16.13 i 16.25. Pazi. I bit će vam otkriveno kroz moj duh da postoji samo jedan Bog. I sad to ljudi govore, ali ti pogledaj njihov život, oni nemaju veze s time. A? Hvala. Samo ti mene pita ako ti hoćeš da ti objasnim nešto. Zašto vi ne objašnjavate zapovjede? Hvala ti se, evo došli su i zapovjede na riječ. Crpite se. Po redu. Hvala ti se. Dakle, najprije moraš spoznat da je Bog jedan. I da je ispravan odnos prema njemu, da ga ljubiš svom dušom i srcem i umom i svim tila, silama tijela svoga. I da o tome ovisi, o ispravnom odnosu, da li ti možeš primiti kroz ljubav prema njemu, njegovu ljubav prema tebe, što su blagoslove. Koji ako izostaju, ti pokazuješ da nemaš pravi odnos prema njemu. Dakle, pitanje, tko je taj Gospod i Bog kojemu ja moram dati cijelog sebe? To je najvažnije. Najprije znamo da je jedan, a sad tko je? Jer kad mi otkrijemo tko je, o, hvala ti Isus, a? Ne bi li to bio veliki posao, a? Onda ga samo treba ljubiti, evo ti blagoslova, o, volimo te Isusa, a to je što svi tražimo, nije li tako? I bit će vam otkriveno kroz moj duh da postoji samo jedan Bog. I da je taj Bog sebe očitovao, to znači učinio vidljivim, to znači pokazao našim osjetilima u Isusu Kristu. E, hvala ti Isus. E, sad ovo je jako važno. Bog je duh. Zato kaže budući on duh. Ivan 4.24 kaže on je duh. A duha nitko nikad nije vidio i ne može vidjeti. Nitko. Božanskog duha niko nikad nije vidio i ne može vidjeti. Niti ga je itko vidio, niti ga može vidjeti. O tome kaže 1. Timoteju 6.16. Jer on prebiva u nepristupačnom moru svjetla. Ne možeš ga vidjeti. Sažegao bi stvoreno biće. 1. Timoteju 6.16. Boga niko ne može vidjeti, a ne prestat postojati. Izlazak 33.20. Znači, nikoga nije vidio. Ivan 5.37 i Ivan 1.18. Ali ga je Sin vidljivi objavio. Stoga, taj jedan jedini i svemogući Bog, gospodar sviju i svakog stvorenja, je duh i time nevidljiv. I prema tome mi ne možemo s njime uspostaviti ispravan odnos kakav bi on htio i mi htjeli, ako on nama ne prestupi na takav način da mi njega možemo spoznat i da ga ko takvoga možemo priznat i onda ga, da ga ko takvoga možemo i voljeti. I zato je on sebe objavio u svom sinu. I to je Ivan 1.18. On ga, on se objavio u svom sinu, a nikoga nikad nije vidio. Stoga, mi njega, kojega nitko nikad nije vidio, vidimo u njegovom sinu, u kojem se objavio, i taj sin je, hvala ti moj dobri Isuse, Gospod Bog, kojega mi
obožavamo svom dušom i srcem i umom i svim silama tijela svoga. I to je on sam za sebe rekao. Kad se to mi ukazao, kad je, koji nije htio vjerovati u uskrsnuće, dok ne vidi rane na dlanovima i dok ne vidi ranu na boku. Ivan 20, 24-29. I kad je on gurno prst i gurno ruku i postao vjeran, ne nevjeran, on je rekao: Gospod moj i Bog moj. Čekaj. Ako je Toma rekao i pismo kaže za Isusa da je on Gospod i Bog, a Gospod i Bog je jedan, tko je onda ta jedan jedini Gospod i Bog? Pa Isus. I zato kad njegovi učenici kažu Gospodaru ili Gospode, on kaže: dobro ste rekli, jer ja jesam. I to kaže u Ivanu 13.13. On jest taj. Ali oni ga ne spoznaju kao takvog zbog obmanjujućeg učenja o trojstvu osoba. Oni ga ne spoznaju. Evo, ja sam danas dobio jedan mail gdje sam čuo kako je jedan svećenik bio u jednoj obitelji da ih uvjeri da sam ja lažni prorok i da niječem Boga jer samo govorim o Isusu. Ha, volimo te Isus. A ti njega Isuse blagoslove, prosvijetle i hvala ti Isus. Da oni ne razumiju ovo o čemu mi ovdje govorimo i o čemu ćemo govoriti, zato čista istina. I budući da ne razumiju, oni su u idolopokloničkom obožavanju i zato štetuju i zato je takva situacija. Hvala, ili ovo vi razumijete? Dakle, bit će vam otkriveno kroz moj duh da postoji samo jedan Bog. To je svrha ovog našeg nauka. I da je taj Bog sebe očitovao u Isusu Kristu. I budući je on duh, taj Bog, nije bilo moguće za mene, kaže Bog koji je duh, Ivan 4.24, 1 Timoteju 6.16, Ivan 5.37, Ivan 1.18, volimo te Isuse, nije bilo moguće za mene postat mojim vidljiv, mojim stvorenim bićima kao ograničeno biće. To znači oni su ga pokušali osobiti u njegovoj biti, ali to nije moguće, to nam je pod tema na seminaru, uosobljavanje samog Boga u njegovoj biti. Znači, Boga u njemu samome. Ali u Isusu Kristu ja sam postao vidljivi Bog za sve moje žive tvorevine ili za sva moja živa stvorenja. Stoga, mi ovdje imamo za cilj pokaza svima da je taj jedan jedini Gospod i Bog Isus Krist. Jer je u njemu, ne pored njega, ne iza njega, ne iznad njega, ne ispod njega, nego u njemu, po Kološanima 1.19 i 2.10, taj svemogući Bog i naš Otac koji je duh prisutan u svojoj punini vidljivo ili tjelesno. Zašto? Pa evo sad, da možemo spoznat, priznat i ljubit ga. Ti ne možeš ljubit prazan prostor, hvala ti Isus. To se vidi na ljudskoj razini, mi smo imali demonstraciju na jednom seminaru. Znači, mi svi imamo potrebu kao božanska bića, ili djeca ljubav, jer je božanski princip ili ljubav sama srž našeg bića, stoga smo mi stvorene da primimo i dajemo ljubav, nije li tako? E sad, zamisli, osoba osjeća upliv ljubavi, a taj upliv ljubavi od Boga koji je ljubav, osobu nagoni da nađe nekoga, da ga ljubi, da bude zauzat ljubljen i da se tako ispuni bit ljubavi, a to je sjedinjenje. I sad ti, znate po sebi, evo ja mogu reći po sebi, ja sam ljubav, ja volim tebe ljubav, ja jednostavno meni je dosta da ja tebe ljubim, on ne ljubavi, ti ja samo tražiš nekoga da izraziš tu ljubav, nije li tako? Je li tako? I onda ti tražiš nekoga ili neku da bi mogao izraziti tu ljubav i onda ljubav dolazi do punine izražaja, nije li tako? E tako je ovdje, razumijete?
Znači, on sam u sebe nije osoba i nije ograničen, o čemu na ovom seminaru detalje, ali da bi susreo nas koji smo ograničeni, da bi kontakt mogao biti uspostavljen, koji prethodi izmjeni ljubavi i time blagoslovima na našoj strani, on je morao uzeti oblik ili lik, i to je Isus Hristos. I stoga mi njemu nevidljivome pristupamo u njegovom sinu koji je vidljiv, s kojim je on postao savršeno jedno, o čemu na ovom seminaru. I zato kaže u 1. Ivanovoj 2.23, tko nema sina, nema ni oca. A tko ima sina, ima i oca. Ti ocu nevidljivome pristupaš u sinu vidljivome, s kojim je on postao savršeno jedno, za kojega nema više točke razdvajanja. Ivan 10.30, 17, 21-23. Stoga mi Boga i oca vidimo, priznajemo i obožavamo Isusu, i zato mu kažemo oče Isuse, a ne oče i Isuse. Ovo je ogromna bitna razlika između istinitog i lažnog nauka, između čiste i onečišćene istine. Oni dijele oca Isusa, i to je lažni nauk. Oni su bili dva, ali više nisu. Oni su sad jedno, i zato mu mi pristupamo kao ocu Isusu. Jer mi u Isusu vidimo oca, po Ivanu 14.9. Tko vidi mene, vidi oca. Kojeg oca? Pa kojemu ide svo obožavanje. I tek kad mi spoznamo Isusa kao oca i svemogućeg Boga kao jednog gospodara i Boga, e onda možemo fokusirati svo naše obožavanje njemu, i onda potpuno otvoreni u ljubavi prema njemu, u istoj mjeri možemo primiti ljubav od njega, što se očituje u nama, na nama i oko nas kao blagoslove. O, volimo te Isuse. E, pazi ovu moćnu izjavu Swedenborga. Hvala ti Isuse. U Ivanovom otkrovenju objašnjenom 148. poglavlje, prvi odlomak. Pazi. Nitko nije u ljubavi prema Gospodu Isusu Kristu osim onih koji priznaju božansko u njegovom ljudskom. To jest, koji priznaju da je božanstvo u svoj punini prisutno u njegovom vidljivom ljudskom, koje više nije ljudsko, sin čovječe, nego skroz božansko, o čemu sad. Znači, samo ga oni doista ljube, koji priznaju da je u njemu božanstvo u svoj punini tjelesno. To znači da je on Gospod Bog kojemu ide svo obožavanje, ali crkva to ne zna, i pogledajte koga obožavaju. Pogledajte koliko ljube Isusa. Ne mogu, zbog lažne, štetne, obmanjujuće i time sotonske doktrine o trojstvu osoba, gdje je svaka od tih osoba zaseban Bog za njih, što god oni govorili, i to se vidi po njihovom stanju svijeste, to jest nesvijeste, koje se očituje u njihovom obožavanju. I s obzirom na iskonsku potrebu da imaju kontakt, on je onda stavljao svakakve ljude između njih i jedinoga, i zato su pale u idolopoklonstvo. S obzirom da je to kardinalni grijeh, onda on na sebe vuče najviše prokletstava, i zato je stanje kakvo jest, i mi to nastojimo u ime Isusa Krista. Hvala ti po riječi čiste istine promijeniti. Sad ćemo vam ponoviti ovu rečenicu. I bit će vam otkriveno, to nam je namjera, kroz moj duh, da postoji samo jedan Bog. To svi znaju, ali di je? Jer muslimani kažu jedan je, oni ga zovu Allah, nema veze kako ga zovu, jedan je jedini. Židovi kažu jedan jedini, oni ga zovu Jehova. Je, ali di je? Spoznat ga moraš i priznat negdje, i onda se fokusirat. Kako ćeš ti nevidljivog duha, Ivan 4.24, ljubi svom dušom i srcem i umom, i umom, kako? Nikako. I svim silama tijela svog. O Isuse, hvala te. Ali on je za nas u Kristu, među nama, Emanuel, Bog s nama, Izaja 7.14, Matej 1.23. I to je prednost i nadmoć kršćanstva, jer on je nama tu, a njima je tamo. Jel ovo razumijete? Stoga ga mi vidimo u Kristu, i tamo mu se klanjamo i obožavamo, i vidjet ćete kasnije, molimo.
I bit će vam otkriveno kako kroz moj duh da postoji samo jedan Bog. Da je taj Bog sebe očitovao u Isusu Kristu. Budući je On duh. Misli se na Boga. Hvala ti Isus. Nije bilo moguće za mene postati vidljiv mojim stvorenim bićima kao ograničeno biće. Ovo ćete razumjeti po putu kad dođe pod tema uosobljavanje Boga. Kad kaže uosobljavanje Boga, ne misli na utjelovljenje u punini u Isusu, nego misli na Boga u njegovoj biti, u samom izvorištu. O tome ćemo govoriti. Ali u Isusu Kristu ja sam postao vidljivi Bog za sve moje žive tvorevine. Znači On je u Isusu među nama zbog kontakta s nama. Zato se zove Emanuel. O, hvala ti Isu. Ma samo to da razumiješ. Zašto se zove Emanuel? Pa Bog s nama, dobro, nema veze. O, i ode ona nebo opet. A on mu tu. Tata došao sa službenog puta, on mu piše pismo u Americi. Nije li to tragedija? Pa je li tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. I onda se čude što nemaju rezultate, zašto nisu dobro. I onda to prebacuju na njega, to je križ. Ne, nije križ, nego prokletstvo zakona, hvala ti Isuse, si van reda. Dobro. I prema tome, vi ne možete govoriti o Isusu Kristu i Otcu. Jer ja sam jedno s njime. To je Ivan 10.30. Isus kaže, Otac i ja smo jedno. Znači, ne Otac i Isus, nego Oče Isuse. E, to je čista istina. Dobre, čekaj, kako je sad on Otac, ako ga je Otac stvorio Lucifera, a Lucifer Isusa? Pa naučit ćeš po putu. Zato smo se molili da shvatiš međuodnose i proces. To je proces. A volimo te Isu. Ma čekaj. Ti hoćeš, najprije sram te bilo da je Isusa stvorio Lucifer, a Lucifera Bog. A sad hoćeš da je Isus Otac. Pa čekaj, je li onda Isus Otac Lucifera? Ti si pobrka lončiće. O, hvala ti Isuse. Samo budite strpljivi. Riješit ćemo mi tu zagonetku. I prema tome vi ne možete govoriti o Isusu Kristu i Otcu, jer ja sam jedno s njime. Tako da kad govorite o Isusu Kristu, vi govorite o mene, vašem Bogu i Stvoritelju, vašem Otcu od vječnosti. E to je duboko, istinsko značenje riječi Krist. Hvala ti Isus, jer Isus nije bio Krist, On je postao Krist. Isus nije bio Krist, On je postao Krist. Ali sad jest. Stoga, samo oni koji spoznaju i priznaju Oca, svemogućeg Boga, Stvoritelja svega i svih bića, u Kristu, kao jedinom Gospodu i Bogu, mogu vršiti prvu zapovjed na pravi način, jer samo one mogu njemu da svu ljubav i svo obožavanje koje mu pripada i ljubiti jednog Boga i Gospoda svom dušom i srcem i umom i svim silama tijela svog. I na taj način otvori srce da od njega prime svu ljubav, jer mora biti slobodan protok, i tako budu blagoslovljeni. Od čega je broj jedan blagoslov da poznaješ njegovu ljubav, rezultat čega je da nema brige, nema straha i nema problema. Nije li to blagoslov? Volimo te Isuse i hvala te. E sad, ono što smo najavili na seminaru u Rijeci, gdje smo govorili o Isusovom rođenju, knjižica broj 34, Mesija, spasitelj čovječanstva, ovo je nastavak. Znači, najprije bio silazak, o čemu je bilo u Rijeci, i onda njegov život i žrtva na križu, i onda u seminaru Vinkovcima 7 riječi s križa dok je bio na križu, i onda smrt, i onda promjena stanja, i sad ovo. Tako da je to cjelina. Ponavlja ono što smo govorili sad u Rijeci za Božić, jer dijetešce Isus, znači Sin Boži, je sišao i uzao tijelo Marije i postao Sin Čovječi. I u njemu je božanski duh sišao na zemlju i mogao je, jer je Isus, Sin Boži, bio nepalo biće.
jer djetešce, i još nije bio Krist, jer djetešce Isus je udomaćivalo moj duh unutar sebe. I nakon njegova rođenja, ja sam već bio izvanredno aktivan u njemu. Znači u djetešce tu Isus, o čemu smo govorili u Rijeci za Božić, kako bi ukazao ljudima u njegovoj okolini da je moj duh boravio unutar djetešceta. Kad kaže moj, misli se na sve mogućeg Boga koji je naš otac. A da je boravio u njemu, misli se na dio njega koji je boravio u Isusu. Razumijete? To je dio, jer ne stane on cijeli u Isusu. On ispunjava sve u svim prostorima u vječnosti. I to ćemo isto razumjeti kad budemo došli do uosobljavanja Boga. Hvala ti Isuse i do njegove suštine. Hvala ti Isuse. Je li sva ovo čina će biti zanimljiv seminar? Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Čovjek Isus je ispustio njegov posljednji dah na križu. To znači ono što smo u Rijeci gledali i onda slušali u Vinkovcima. Sedam riječi s križa i to je zadnji dah i Oče uzmi moj duh i dovršeno je. I onda promjena. Isusovo tijelo je međutim bilo produhovljeno, seminaru Rijeci. Isusovo rođenje, hvala ti Isu, Mesija spasite čovječanstvo. Na kraju, tijelo produhovljeno, duša stopljena s ocem, baš zbog ljubavi, baš zbog žrtve. Isusovo tijelo međutim bilo produhovljeno i on se digao iz mrtvih. Jer sve njegove supstance, znači sve tjelesno, su se stopile sa mnom. Kaže otac koji je duh, moj duh je prožao i tijelo i dušu i ništa ljudsko nije ostalo u njemu, ali je zadržao oblik. I to više nije ljudsko, nego božansko ljudsko. Razumijete? To više nije ono ljudsko koje uzeo Mari, zbog čega se zvao sin čovječi. To je sad božansko ljudsko. Ono je potpuno božansko. Ono je potpuno božanski duh. Ono je potpuno stopljeno s ocem duhom. Ono je sad postalo zbog toga jer je potpuno jedno s ocem i ništa nije što nije otac ili što nije duh, postalo je i moglo je postati za sva stvorena bića vidljivo božansko, u kojem je otac za stvorena bića u svoj punini tjelesno, da mu mogu pristupati, da ga mogu priznati jer su mu to zanijekali prilikom prvog pada i da ga mogu hvalati Isusa, obožavati, to je dati mu svu ljubav. I tek tad, kroz tu ljubav, oni otvaraju srce da on njima može da svu njegovu ljubav i onda su blagoslovljene. I to Satana želi spriječiti. I ako nisi u velike blagoslovljene, on je spriječio. Pa ti kako hoćeš. E, samo ti vrše prvu zapovjed, koji su ovo spoznali. Koji znaju tko je ta jedan jedin. E, njega. Njega. Jer duh je to. Ne, njega. Osobu. Njega. Njega. Kaže njemu Toma, Ivan 2, čitaj dok ne razumiješ, Ivan 20:28. Gospod moj i Bog moj. Koliko ima gospoda i bogova? O, hvala ti Isuse, volimo te. A hvala ti, pa jedan. Koji je onda to gospod i Bog? Pa Isus koji jest Krist. Dakle, jer sve njegove supstance su se stopile sa mnom, moj duh je prožao tijelo i dušu i ništa ljudsko nije ostalo u njemu. Ali oni to ne spoznaju u crkvi. Razumijete? Oni ga gledaju kao malog Mariju krilo. On nije mali, on je bio jedno mali Mariju krilo. Nećemo mi nikad ništa govoriti protiv malog Isusa. Mariju krilu jednom davno, prije 2000 godina u Galileju, Nazaretu, hvala ti se i na Mariji, na malom Isusu, ali hvala ti se. Mislim, uskladi se sa vremenom, sa povijesnim trenutkom. Isus više nije mali, nije Mariju krilo, nego je veliki, veličanstven, vidljivi Bog, a Marija stoji ispred prijestolja i pognute glave i na koljenima, vidi u njemu gospoda i Boga i ponizna je sluškinja kako i valja i zato je ostvarila svoj zemaljski zadatak savršeno i ostvarila potpuni stupan djeteta Božjega i hvala ti se na Mariji. Ne ovoj katoličkoj, nego istinskoj Mariji. Hvala ti Isuse. Jer sve njegove supstance su se stopile sa mnom. Moj duh je prožao tijelo i dušu i ništa ljudsko nije ostalo u njemu. Što se diglo iz mrtvih trećeg dana, pazio, sam bio ja osobno, kaže otac. Što se diglo iz mrtvih trećeg dana, sam bio ja osobno.
Otac, duh od vječnosti. Jednom, vi ovo ne bi vjerovali, on je bio, bili smo u jednoj kućnoj posjeti na moru i kod jedne, što je blizu bila tu ovog nauka i kćer njezina je bila u kući, bili smo, ja mislim, nas dva i njegova žena i jedno dijete su tad imali. I ja baš pričam o ovome i objašnjavam tu lako shvatljivu matematiku, znači vječni očev duh je sličan ko atmosfera, ko zrak, tu je, ali ga ne vidiš. I da bi ga mi vidjeli, on mora biti negdje upuhan. I ta cura je baš upuhavala balon i to u obliku srca. I kad sam ja to govorio, njoj je balon izletio iz ruke u obliku srca i on onako u obliku srca ide na nebo. E, to se dogodilo. Taj božanski duh je i oko balona i u balonu. Ali u balonu u obliku srca mi ga vidimo. E, to je Isus. Očevo srce vidljivo za nas. Jeste razumjeli? Dobro? To je nekako slikovito. Što se diglo iz mrtvih trećeg dana sam bio ja osobno, Otac duh od vječnosti, Bog kojega su bića žudjela vidjet. Jer svako biće žudi vidjet onoga kojega ljubi. Ali Bog je u njegovoj biti suštini nevidljiv. I zato je on susreo tu žudnju tako da se utjelovio u božanskom sinu. Hvala ti se koji mu je omogućio da se u njemu potpuno izrazi nakon što su postali jedno. Zbog čega je živio na zemlji, hvala ti Isuse, to je jedan od razloga. Hvala ti Isuse, on je postao na taj način, kroz život na zemlji, kroz ljubav i patnju, ono što nije bio prije, potpuno jedno s Ocem, savršeno jedno i time vidljivi prikaz Oca. I na taj način je on susreo bića u njihovoj najintimnijoj žudnji, a isto tako i sebe, jer on želi bićima namiriti tu žudnju, jer on ne može biti sretan dok im to ne namiri. On je za njih nepostojeći dotad. Zamisli, što mi imamo od njega ako nam je nedokučiv, nesagledljiv, nedohvatljiv? Ko da ga nema? Pa onda ni on ne može biti sretan. Jel' tako? Mislim, možeš ti sve razumjeti ako razumiješ međuodnose i na našoj razini, jer mi smo djeca Božja. I mi imamo odraz toga, premda u nesavršenom obliku, hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Znači, mi možemo, što mi imamo od ljubavi nekoga koju mi ne osjećamo i ne vidimo? Ništa. Zamisli da tebi neko iz Amerike, ono, da on tebe voli i sad ti niti osjećaš njegovu ljubav, niti imaš ikakav vidljivi pokazatelj. Pa što ona, ko da je nema? Ako ona ne uzme tijelo negdje, formu, oblik i ne ostvari učinak, nije li tako? E tako. Hvala ti Isuse. Evo iz Lorber ovog Božjeg domaćinstva, što bi ja sad prevao Božje upravljanje, bolje je prevod. Druga knjiga, 138. poglavlje, 15. stih. Kaže, pošto je beskonačna božanska suština, ili beskonačno božansko biće, što je Otac ili Bog, Jehova Jahve, potpuno nezamislivo za sva stvorena bića. Mi ćemo se baviti s time kad bude pod tema uosobljavanje Boga. Što isto kao da kažemo nepostojeće. Jer mi ga ne možemo dokučiti, ono što je nedokučivo za nas ne znamo što je. Što isto kao da kažemo nepostojeće, dosljedno tome takav Bog za njih kao da ga nemaju. Zamislite. On je dakle nedokučiv, o tome na seminaru, i to što je nedokučivo za nas ne postoje, jer ne znamo što je. Ste razumjeli? I koja je korist za nas od toga što ne spoznajemo i nedokučivo? Nikakva. Ko da ga nema. Sad zamisli, imaš to i želiš dati, a ovi ne zna što je to i ne percipira savršeno. Pa mislim, misli malo i na njega, kako njemu da ima toliko ljubavi, a ti je ne možeš pojmiti. Ja znam kako je mene kod ljudi koji nisu sazrijeli, pa su puni zloće. On ne percipira ljubav koju mu daješ. On samo vidi neke sitne interese. I svu sferu ljubavi u sobi on ne vidi. A ja mu je želim dati, ali njemu ona nedokučiva, jer je na stupnju nesvijesti da ne može pojmiti. Sve se može razumjeti, jer su međuodnosi vidljivi ako ti je oko otvoreno i odražava se na svim razinama, do duše nesavršeno, se sve vidi. Jeste ovo razumjeli?
znači što se diglo iz mrtvih trećeg dana, sam bio ja osobno, Otac Duh od vječnosti, Bog kojega su bića žudjela vidjeti, ja kažem ispoznat, jer ti možeš ljubiti samo ono što si spoznat. Je li tako? Ovo je baš bitno, shvatit ćete poput, ajde. I koji je sad sebe očitovao u izvanjskoj pojavi Isusa Krista. On ga je objavio i očitovao. Da vidimo što je, znači ti, mislim, on nadilazi ono što je Isus. Ali za nas je to. On je puno više nego što je Isus pokazao. On je neiscrpno do vječnost više. Čisto da znam. Ali to za nas. I evo ga sad, jeste spremni? Isus Krist je Bog. Koliko ih ima? Jedan jedini. Isus Krist je Bog. Vidi, recimo, on njega u Izaji 9.6 najavljuje ga, kad kaže dijete nam se rodilo, sina dobismo, tamo piše na plećima, to je krivi prevod, na ramenima mu vlast. Na ramenima. I evo imena kojim će ga zvat. Ime u riječi predstavlja kvalitetu. To je njegova kvaliteta. Predivni. Savjetnik. Ja kažem Izaja 9.6, to je King James. Šarić je Izaja 9.5, čisto da znate. Da tu ima nekad nekih neslaganja. Ovisnosti koji je izvorni tekst tu negdje zapinju. Dobro. I znači predivni savjetnik. Bog silni. Otac vječni. A pa o kome govori? Pa o Isusu. Bog silni i Otac vječni. Dobre, koliko je bogova silnih i otaca vječnih? Pa jedan. Di je taj Bog silni i Otac vječni? Pa u Isusu, jer je on u Isusu, Izaja 7.14, među nama, Emanuel. Gdje ga onda mi vidimo? U Isusu, Ivan 14.9. Gdje je on u svoj punini? Po Kološanima 2.9. Jer svidjelo se Bogu, bez obzira što se tebi čini, njemu se svidjelo u Isusu, u nepored, u nastane svu svoju punjenu. Gdje onda mi pristupamo Ocu? Gdje vidimo i priznajemo Oca? Gdje obožavamo Oca? Kome dajemo svu ljubav? Kako se vrši prva zapovjed? Ovo volimo te Isuse. Da spoznaš u Isusu jedinog Gospoda i Boga, tvog Oca. I da mu daš svu ljubav koju si mu zanijekao, zbog čega si pao. Jer je pad bio zato što si mu odbio priznavanje i time ljubav. I dok ti njega ne spoznaš i ne priznaš u Isusu i ne predaš mu se nazad u ljubavi, ostaćeš u padu. I zato je stanje takvo i zato su ljudi prokleti. Jer su van reda i time u grijehu što god oni mislile. Hvala ti Isuse. E sad vi možete misliti što ja inače to... Cijelo vrijeme znam što sad vama govorim. Što ja mislim kad meni stane osoba ispred mene i kaže, pa ja nisam nikoga ubio. Zašto sam ja bolesna? Pa ja nisam nikoga ubio. Ja ovo cijelo vrijeme znam. I dok on meni kaže, ja nisam nikoga ubio, ja isto to znam. Ali ja ga svejedno volim i nastojim ga dovesti do stanja spoznaje. Da izađe iz te duboke nesvijesti. Hvala ti Isuse. Isus Krist je Bog. A hvala ti Isuse. Vide, 1. Ivanova 5.20 i 21. Kaže, Sin Božji je došao ovdje, kaže i dao nam je opažanje, ne, dao nam je shvaćanje. Da možemo spoznat istine toga, velikim slovom, to je Bog svemogući. Sin Božji je došao i dao nam je shvaćanje, Ivanova 5.21, najvažniji stih ovog pisma, da mi možemo spoznat istine toga. I onda kaže, a mi smo u istini tome i njegovom sinu, Isusu Kristu. Ali meni se sviđa prijevod, jer je točni, New International Version, kaže, mi smo u istini tome, to je Bog Otac, tako što smo u njegovom sinu. Jesi spremni sad za ovo? On je Bog istiniti i život vječni. A hvala ti. I pazi sad 21. stih, dječice, čuvajte se idola. Idole, idolopoklonstvo je sve ono što nije Bog istiniti život vječni. I oni koji nemaju razum ili su nerazumne,
Oni nisu spoznali istine toga u Isusu i ne daju mu svo obožavanje i oni su idolopoklonici. Jer moraju nešto drugo obožavati, drugome se klanjati. I krše prvu zapovjed i zato nisu dobro. Jeste ovo razumjeli? Zapišite si 1 Ivanovu 5.20. Sin Boži je došao, jer po duhu kad se grijeh dokine, onda imamo svaćanje. Koga nije primio, nema duha svetoga, nema svaćanje, još je u mraku i u grijehu. I on nam je dao svaćanje da spoznamo istinu toga, govori o Bogu Ocu. I onda kaže, mi smo u istini tome, tako što smo u njegovom sinu. On je sin, Bog istin. Ah, koliko ima ti bogova? Ha? Koliko ima ti bogova? Pa valjda je jedan, Bog je jedan. On je ko? Isus, Bog istiniti i život vječni. Dobro, kome ćemo onda dati svoje obožavanje? U kome spoznajemo istine toga? U nepored, zapamtite. Čista istina je u nečista istina kršćanskih crkava, trojstvo osobe pored. Istina čista je Oče Isuse, istina nečista je Oče i Isuse. Istina čista, mi vidimo Oca u Isusu. Istina nečista, oni ga vide pored Isusa, iako ga niko nikad nije vidio, Bog je duh. I onda oni iz nužnosti moraju dati čičicu s bradicom. A volimo te, nema ni čičice ni bradicu. Ima Isusa bradicom, hvala te Isuse. Je li ovo vi razumijete? Zamisli, 7815 objava prije ove. A koliko mudrosti samo u jednoj? Zamisli to. Isus Krist je Bog. Dok to ne spoznaš i ne priznaš, ne možeš ga obožavati. Dok ga ne obožavaš svom dušom i srcem i umom i tijelom, kršiš prvu zapovijed. A dok kršiš prvu zapovijed, hvala ti Isuse, nema kontakta. Dok nema kontakta, izložen silama tame i prokletstvo. Pa da ponovimo, prokletstvo zakona ili kršenja božanskog reda ljubavi su sve bolesti. To znači da nema, ponovljeni zakon 28.6.1, to znači da nema ni jedne koja nije uključena, čak ni one koje nisu zapisane. I također, ponovljeni zakon 28, hvala ti Isu, 47 i 48 i oskudica svake vrste. Jer u njemu je obilje, on svoje djece hoće da to ide. Zašto? Pa da imaju uvijek zase, hvala ti Isuse, drugim Korinčanima 9.8, da imaju uvijek svakda u svakoj prilici zase i za svako dobro djelo, jer po djelima 23.5 blaženije davat nego primat, ako nemaš onda za davat, onda ne možeš biti blažen, on želi da si blažen, on volimo te Isuse. I hvala ti Isuse. Gdje smo stali? Malo smo zapeli na ovu nevažnu činjenicu. Isus Krist je Bog, jer ja sam duh, kaže Otac, i na taj način sam postao vidljiv svim svojim bićima, jer je nevidljiv, u obličju Isusa Krista. Ja sam duh, kaže, i ne možete me vidjeti. Niko me nikad nije vidio i niko me nikad neće vidjeti u mojoj suštine. Ne moguće, jer bi zamrli. Jer ja prebivam u nepristupačnom moru svjetla božanske vatre ljubave i nijedno stvoreno i konačno biće mi se ne može približiti bez da zamre. Ali u ne pored, u je istina čista, pored je sotonska obmana. Sad, ne prije, jer Isus prije nije bio u nego Isus je prije bio drugi, iako je Otac bio također u njemu od prapočetka, nije mogao biti van njega. Kad je on bio, hvala ti Isuse, vjeran, a bio je stvoren na način da je bio jednak Otcu, hvala ti. To znači da je Otac po duhu bio u njemu. Ali sad pričamo o ovoj vrsti jedinstva i ovoj vrsti punine. Hvala ti Isuse. Isus Krist je Bog, jer ja sam duh i na taj način sam postao vidljiv svim svojim bićima u obličju Isusa Krista. Gdje ga mi gledamo onda? Njega nevidljivog, po Ivanu 14.9, ovo Filipe 14.8.9, pokaži nam Oca i dovoljno nam je, o Filipe, Filipe, hvala ti Isuse, koliko dugo ću biti s vama. Još me nisi spoznao, zar ne vjeruješ da sam ja u Ocu i Otac u meni? I onda konačni udarac, tko vidi mene, vidi Oca.
I vi me ne možete zamisliti na ni jedan drugi način. A hoćete, tražite to cijelo vrijeme. Znači ono, duša traži ono. Na ni jedan drugi način osim kao božanskog iskupitelja Isusa Krista. I zato kaže, tko ima sina, 1 Ivanova 2.23, ima oca. Ali tko nema sina, nema ni oca. I ako me, ovo je bitno, tu idemo do kraja seminara. I ako me želite zazivati, a želimo, pomagaj, hvala ti Isuse. U pomoć. Morat ćeš zazvat nekoga kad stisne. On će stisnut, da će te, da vidiš. Morat ćeš zazvat nekoga. Pa kad zazoveš svih, pa kad ne radi, onda morat ćeš doći nekako do njega. Ko što kaže ova jedna moja žena, isto idolopoklonik, prijateljica, ali hvala ti Isuse, to ne mijenja ništa što je idolopoklonik. Poznanica više, priča na mene, išla sa svojim fićom, hvala ti Isuse. Negdje, mi to negdje vani, ono gdje ima svoj grunt i tako. I po mraku, jer to je, ja mislim da nije ne asfalt, ona je izletila s ceste. I tak sva u očaju, nema, ono, već noć, tu ljudi ne prolaze, a fićo van dole. A ona kaže, hvala ti Isuse, sveti Ante, Mario, Saj, Baba, Isuse, pomagajte. I kaže ona, hvala ti Isuse, odjedan put fiča na ceste. Ja se mislim, čekaj, hvala ti Isuse, sam možda krivo shvatio, ali uglavnom znam da je zazvala u četvrcu. A? Tako da eto, ako vas stisne i sletite sa fićom, evo možete zvati i vi, svu četvoricu. Pa će vam bar jedan pomoći. Hvala ti Isu. Sama mi to rekla. Dobro? I vi me ne možete zamisliti na nijedan drugi način osim kao božanskog iskupitelja Isusa Krista. I ako me želite zazivati, Otac govori. Ako želite uspostaviti kontakt sa mnom, Otac govori. A nema nam drugi, jer bez tog kontakta nema života. Vi trebate zazivati Isusa Krista. Vi trebate govoriti s njime, s Isusom. Vi ga trebate priznati, jeste spremni, kao vašeg Oca od vječnosti. To znači Oče Isuse. I onda ćete također imati pravilno shvaćanje Boga ili pravilnu ideju o Bogu. To je pravilna ideja. Otac, svemogući Bog u Isusu, među nama, u svoj punine, jer je postao jedno da možemo s njime uspostaviti narušeni kontakt, ljubiti ga i onda primiti svu ljubav. Tako se vrši prva zapovjed i nikako drugačije, a vi pratite plodove. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ja ponovo govorim, plod upliva božanske ljubavi u srce, očituje se broj jedan, tako da ga ljubiš sve više i u sve većem si predanju služiš mu i po putu znaš da nema brige, nema straha, nema problema jer on je s tobom. I onda si u nadmoći nad okolnostima, hvala ti Isuse i nad protivnicima. 1 Ivanova 4.4, 1 Ivanova 2.13 i 14, 1 Ivanova 5.4, volimo te Isuse. A vi ste dječice nadvladali, jer jači onaj koji u vama, vi ste dječice od Boga, 1 Ivanova 4.4, i nadvladali ste ih, jer jači onaj koji u vama, nego onaj koji u svijetu, ovo je pobjeda naša nad svijetom, vjera naša. Ja vama pišem mladići, jer ste pobjedili zlog, jer ta riječ Božja prebiva u vama, hvala ti Isuse i volimo te Isuse, amen. Prilično je to privlačno, tako? To stanje sjedinjenja srca kroz ljubav. Nije li tako? I ako me želite zazivati, kaže Otac, ako želite uspostaviti kontakt sa mnom, vi trebate zazivati Isusa Krista. Vi trebate govoriti s njime. Vi ga trebate priznati, Isusa, kao vašeg Oca od vječnosti. I onda ćete također imati pravilno shvaćanje Boga ili pravilnu ideju Bogu, koje međutim nikad ne može biti pravilno ako se molite odvojeno meni kao Bogu i Isusu Kristu kao Sinu Božjemu. I to je ovo rasulo od kršćanstva zbog toga. Jer ako prvu ne vršiš, a onda sve drugo se raspada. Jedan, sve njemu.
jedan, sve njemu. Mislim, ja, vi znate da ja nisam ovo sad vama ovdje ovako istresa, bez da sam ja sa puno ljudi i svih vjeroispovijesti priča tijekom godina. Ja znam da su oni u bunilu i da oni imaju u glavi kaos. Svi koji vjeruju u trojstvo, što god oni mislili, oni su zbunjeni, smeteni, neodređeni u njihovom djelovanju i štetuju. Što god oni mislili, oni ne mogu vršiti prvu zapovijed i štetuju. Nitko ne može vršiti prvu zapovijed ko vjeruje u trojstvo osoba. Nitko. To je kršćanska obmana. I time djelovanje zlog. Dakle, nemate pravu ideju o meni ako se molite odvojeno meni kao Bogu i Isusu Kristu kao Sinu Božjemu. I sad objašnjava Sina Božjega što je to. Duša koja je prebivala u čovjeku Isusu, znači u Sinu čovjek, čijemu se utjelovila duša, ta duša je stvoreno u biće zvano Sin Božji, je bio moj sin. Najviše savršeno biće, to je dakle velika slika, prvo stvaranje, stvoreno biće, stvoreno strane mene, pazi, Isus, koje je ostalo sa mnom kad se dogodilo veliko otpadništvo duhova, ne malo. To znači pad Lucifera i velikog broja prvobitnih anđela. I ovaj Sin Boži mi je omogućio, znači jedan koji je ostao vjeran i time u jedinstvu s Ocem, omogućio da sebe utjelovim u ljudskoj čahuri. Jer on se slobodno svojom voljom prijavio, on je bio u njemu, hvala ti Isuse, pun njega i on je sišao s njime. Tako da se moglo dogoditi potpuno stapanje, hvala ti Isuse, vječnog Oca Duha sa Isusom Kristom. Ali onda više nisu postojala dva odvojena bića, nego samo jedan Bog. I to je duboko značenje riječi, Otac i ja smo jedno. Dobre, koji dio ne razumiješ kad kaže jedno? Možda onaj da nisu dva. Ili onaj da nisu tri. Otac i ja smo jedno. S time da mi na svjetlo čiste istine znamo cijeli proces objasniti time među odnos. Zato čista istina. Hvala ti Isuse. Hvala ti, ali onda više nisu postojala dva odvojena bića, nego samo jedan. Koliko ima bogova? Jedan bog. Jer božanski duh, evo ga, kaže Otac, moja temeljna priroda, o čemu na seminaru, je sasvim prožela ljudsku čahuru, omotač, isto tako ju produhovila ili deificirala, on koristi taj izraz, obogotvorila, učinila božansko. To znači lišila sveg ljudskog, svega nebožansko. Sve je bilo božanski duh. Ili ništa nije ostalo što nije bilo božanski duh. To je bio duh koji prožima svu beskonačnost. I jedino što je sebe očitovao ili pokazao pred očima, u formi vidljivo ljudima. Tako da su oni bile sposobne razviti ideju o meni. Tako da su bile sposobne moliti se biću, o čemu na seminaru, jer ćemo učiti o molitvi u ime Isusova i koja je svrha te molitve. Tako da su oni bili sposobni razviti ideju o meni, tako da su bili sposobni moliti se biću, velikim slovom, kako bi se ujedinili s ovim bićem. Jer izvorni grijeh otpadništva, ne misli se na Adamov grijeh, nego na grijeh prvobitnih anđela i Lucifera, jer izvorni grijeh otpadništva duhova se sastoja, opazi, od njihovog dobrovoljnog razdvajanja od mene, budući su me oni bili nesposobni ugledat, pa su skrenuli prema Sotoni kojega su mogli ugledat. I na taj način, koji, da sam postao vidljiv u Isusu, sam im ja pružio mogućnost da se iznova voljno sjedine sa mnom, čineći im sebe vidljivim u Isusu Kristu. Pazi, ali vi ne smijete.
nikad razdvojiti Isusa Krista, pod navodnicima, i mene osobno. Jer on i ja smo jedno. Jedan Bog. Jedan Bog. Najprije morate otkriti tko je taj Bog i onda, pazi, njega ljubiti. To je jako važno. Očito je da narod, evo, čuli ste ovog svećenika, ovo ne spoznaje. On misli da ja niječem Boga jer samo govorim o Isusu. I oni u misiji reći ljudima da se ja lažni prorok. Hvala ti Isuse. Evo ja Isuse sad blagosliljam njega. Isuse, tako uredi njegovu sudbinu da mu se otkriješ onakav kakav jesi. Kao Gospod i Bog. I to sve mogući da te spozna kao Oca i prosvijetli se. Hvala ti Isuse. Amen. Ali vi ne smijete nikad razdvojiti Isusa Krista i mene osobno. Jer on i ja smo jedno. I tko god zaziva njega, također zaziva mene. Otac govori. Tko god vidi njega, vidi mene. Koji jesam i bio sam vječan i ostaću takav u cijeloj vječnosti. Amen. Staćemo ovdje, ali još jednom želim ponoviti važnu rečenicu od Swedenborga. Nitko nije u ljubavi prema Gospodu Isusu Kristu. Misli se na istinsku ljubav koja mu pripada. Osim onih koji spoznaju i priznaju božanstvo u njegovom ljudskom. To znači da gledajući Isusa vide božanstvo i da mu daju svu ljubav. Samo to je istinsko kršćanstvo. I samo ti vrše prvu zapovijed na ispravan način. I samo ti onda mogu biti blagoslovljeni kako je pisano. Moje nastojanje i time molitva srca. Jer je nastojanje ono što izvire srca i time molitva srca. Da ne samo vi, nego da sam narod to spozna. Vjerujte mi, iznenadit ćete se sa blagoslovima koji slijede. I vi ćete, da završimo kao što smo počeli, dobiti taj zagonetni, blesavi izraz na licu, kojega prije niste poznavali. Kojega možete usporediti sa tinejdžerkom koja se zaljubila. O, volimo te Isus. A volimo te Isus. Amen. Amen.